sam i sa starijim bratom od pablovinskog bara. Zanimljiv je, zanimljiv je ovaj, nakon niza nekih veza smo se uspjeli doći baš u kuću s kojim je on živio sa Pablom. Imao veliki problem, imao je uh, 90. godine 8,6 milijardi dolara u novčanicama po 100 dolara. Se zamisli koliko je to, ovaj, koliko je to, znači bio je treći najbogatiji čovjek to, na svijetu, to su, to, su, to su tone i tone, on imao ogroman logističkan problem kako se čuvate te dolare.